U vijestima u pola sedam pogledajte. Dragan Blagojević najvjerovatnije vršilac dužnosti direktora uprave policije. DF protiv toga i prijeti da neće više glasati za vladine predloge. Vladi dostavljen tekst izmjena zakona o slobodi vjeroispovijesti. Vlast za, opozicije protiv. Da li je Skupština glavnog grada dodijelila zemljište Crnogorskoj pravoslavnoj crkvi za gradnju hrama? Crna Gora dobila prvi javni akvarijum sa morskim životinjama. Više o svemu u pola sedam.